će govoriti zastupnik Marin Miletić. Izvolite. Hrvatskog sabora. Na početku htio bi se ispričati kolegici iz HDZ-a, pa joj prenesite, ne vidim je sada tu, Nikolini, mladoj, to joj prenesite. Radi etikete koju sam mu zalijepio kad sam rekao hrabra. Jer žena doista može biti hrabra, a ja sam joj to rekao ironično, pa mislim da sam tu pogriješio. Mogao sam kritizirati što se javila svega nekoliko puta po aktivnosti u Saboru, ali nisam imao pravo zalijepiti etiketu hrabar, jer ko je hrabar, ko nije, ko to zna. Ja ću govoriti sada građanima Republike Hrvatske, 1.670.000 ljudi koji ne izlaze na izbore. Nevjerojatna brojka. 1.670.000 ljudi koji nisu izašli na izbore. I prvo bih htio, pojedinačna rasprava, pa mogu biti malo slobodniji, razbijati neke kutije u koje volimo mi jedne druge strpati, tako nam je lakše. I slušali smo danas cijeli dan ovdje, ali ne danas, nego proteklih dana, HDZ-ova stvarno kameleonska sada, evo, prelazak skroz u neku desnicu, hrvatski jezik, čuli smo Zakon o hrvatskom jeziku koji je Obuljenka uredno odbijala. Mi Mostovci smo mislili da nam treba, imali smo argumente, digli smo svoju ruku po savjesti za taj zakon. Premijer, predsjednik vlade u svoja usta stavlja blaženog Stepinca, što mi je nevjerojatno, dakle nevjerojatno. Ali i to je legitimno. Svako se bori za neke svoje priče i on u toj svojoj nekoj borbi ima pravo pričati što god hoće, pa i gluposti. Mi onda kažemo da su to za nas, za mene konkretno gluposti. Ali ja ću vam nešto sad progovoriti i ne mogu pobjeći od sebe, bez obzira što nek tumači to kako god ko hoće. Hrvatska je u velikim problemima. U velikim problemima. U demografskom smo potpunom slomu. Mi smo u najvećoj demografskoj krizi otkad znamo za sebe, sigurno samostalnosti Hrvatske. Imamo velik problem jer nemamo nikakve politike ni strategije, što isto mi govorimo u klubu Mosta cijelo vrijeme, sa strancima koje zapošljavamo jer ste nam potjerali 500.000 Hrvata iz Hrvatske radi korupcije i nepotizma. I onda nam dolazi jeftina radna snaga, obespravljeni Nepalci i ostali, bez ikakve strategije, politike, vizije sigurnosti, budućnosti itd. I onda vidimo pozivanje na kršćanstvo. Pa dajte da riješimo to stvarno s bilo kime jednom za svagda. Što mi vrijedi da mi se pozivate na Isusa, a da kradete? 7. Božja zapovjed, ne ukradi. To je inače smrtni grijeh. To je smrtni grijeh. Ja vam pričam sad kao teolog. 7. Božja zapovjed, ne ukradi. A ekipa krade. Što mi vrijedi sva vaša filozofija, busanja, prejudiciranje, sve ono što radite. Sve ono što radite, kad ste iznevjerili svetinje u svom meritumu. I meni, ja sam katolik, svaki dan to živim. Meni to ništa ne znači. Zašto? Zato jer moja Hrvatska je ugrožena. Moja Hrvatska gori. E pa gospodo draga, i iz oporbe, isto tako i ja s vama u toj oporbi, kad Hrvatska gori, jer je u ozbiljnim problemima, 9 milijardi godišnje gubimo radi korupcije. 9 milijardi eura godišnje kradu nam, gubimo radi korupcije. 400.000 građana Republike Hrvatske živi na 800 eura mjesečno. Ljudi, više od 200.000 građana Republike Hrvatske je ovršeno. 19.000 umirovljenika je ovršeno. To su ozbiljni problemi. Nama ljudi ne mogu spavati kraj s krajem. Vi ovdje pričate floskule, bajke, pričate da Hrvati žive, građani Republike Hrvatske, kao da smo u Švicarskoj. Pa koja je kupovna moć danas, molim vas lijepo, 100 eura? Pa jel vi kupujete špežu? Jel vi idete u trgovinu? Imate li vi djecu? 100 eura danas i 100 eura prije godinu dana, prije 5 godina, to je dan i noć razlika. Koja je kupovna moć naša? O tome se ne govori, o inflaciji koja je potpuno pojela plaće.
Nikakva strategija demografske politike, mjere su vam nikakve. I mi sada, Hrvatska nam gori, a mi razgovaramo o čemu? Kakve će boje biti fasada, pa se onda mi između sebe svađamo. Hoćemo li krov staviti ovu vrstu ili ovu, a prokišnjava sve. Kad Hrvatsku oslobodimo mafije s kravatama i kad Hrvatsku oslobodimo onih kojima Hrvatska ima iznimaka svugdje, to želim baš jasan biti, iznimaka ima svugdje. Samo ja ću vam reći o sebi, ma nema tih para ovog svijeta, te pozicije, čega god, da bi ja sjedio na toj poziciji za ne znam kakve pare ovog svijeta, da je Božo Petrov lopina. Znači ne postoji taj novac ovog svijeta. Da sam ja okružen u ekipi da Nino Raspudić krade, da Zvonimir Troskot krade, da Ante Kujundžić krade. Znači nema tih para, ne postoji moć, tapšanje po ramenu, naslikavanje, radi kojih bi moja noga kročila ovdje kroz ova vrata u Hrvatski sabor, na kamenita vrata ili ovdje. Zašto? Pa zato jer je poštenje ključno. Što mi vrijedi da je neko vrhunski umjetnik? Pa ste vidjeli onog bolesnika od svećenika, šta će sad razbijati sve kapelice koje je napravio po cijeloj Europi. Vrhunski umjetnik, manijak, notorni manijak. I što meni sad vrijedi, tjerao je časne tamo na pornografiju, ne znam šta, na seksualnu, znači potpuna močvara, povraće mi se. I što meni vrijedi sad, ja sam kršćanin. Ma šta si ti kršćanin? Što meni vrijede svi biskupi u Hrvatskoj? Male mace, ja sam vaš i dalje. Ja sam sin crkve, ja to otvoren, to je moja crkva, nije njihova. Odnosno, njihova je ko što je moja. Male mace šute, milijarda se mazne iz INE, male mace šute, mazne se plin za cent, male mace šute. Narod, čovječe Božji, izađite više iz tih dvorova, 400.000 ljudi vam živi od 800 eura mjesečno. 200.000 ljudi vam je ovršeno. Pa di je taj Kuharić, taj Stepinac, di su ti biskupi, di je taj Kutleša? Da dođu i da kažu, ej ljudi, ovako dalje ne ide. Mijenjajte nešto. Da se čuje glas pastira. Pa pastiri su bili proroci, čovječe, tamo je prorok Amos, imala se ovdje teologa, išao kralju Uziji, o veliki kralju, zato jer napadaš druge države i narode, vidjet ćeš šta će ti biti. Kakvi su bili proroci onog vremena? Zašto smo se mi prodali? Za koliko? Za poziciju? Ma fučkaš je. Ma da Bog nikad više ne došao u sabor. Samo bi prodisao napokon. I živio normalnim životom. I to vi dobro znate u svom srcu. Većina vas tako. Zašto su se ljudi prodali? Jer imaju ideale za koje žive, za koje su spremni i umrijeti ako treba. Ili šuti, malo smrdi, ali znaš, tu je sigurnije, di jesmo, u tom krdu. I to nije dobro. I zato mi želimo nove izbore. I zato je Most spreman za nove izbore. I zato ih čekamo ko ozebla sunce. Pa neka bude kako god narod hoće. Želi li narod opet HDZ 500 godina? 500 godina. Ja ću to prihvatiti. Za svoju djecu ću se pobrinuti. Pa neka ne ostane kamen na kamenu u ovoj zemlji. Kamen na kamenu. Pa možda će onda ljudi progledati. Možda će onda netko progledati. 1.670.000 vas je koji ne izlazite na izbore. Vaša je krivica. Vaša je krivica za svaku glupost ovdje koja je izrečena u Saboru. Da, i vaša je sukrivnja. Zašto? Zato jer šutite i ne izlazite. Kradu na izborima, izvoli se prijavi, volontiraj. Glasaj za koga god hoćeš. Ovdje ima političkih ljudi s kojima se ja možda ne slažem, niti oni sa mnom sigurno, u 7 točaka, ali izađe na izbore, daj legitimitet tim ljudima. Izađe na izbore, čovječe. Volontiraj, pazi da se ne krade, sudjeluj u brojanju. Izađi na izbore. Onda je to smisao demokracije. I znate šta? Demokracija čisti. Da si najsvetiji i da si na nekoj poziciji 10 godina, mi se kvarimo jer nismo savršeni. I zato je važno da dolaze promjene, da se mijenja vlast. Trebalo bi, svaki mandat, eventualno svaka 2 mandata da narod promijeni, da si bio najbolji i kaže ajde daj da damo sad ovima, pa ovima, da vidimo kako će upravljati državom. Dragi građani, Hrvatice i Hrvati, građani Republike Hrvatske, 1.670.000 vas.
Izađite na ove izbore i dajte legitimitet onoj političkoj opciji za koju mislite da se zalaže za ono za što vi vjerujete, u što vi vjerujete.